koji su došli ovdje da se i pozdrave i to nam daje dodatnu snagu i energiju za narednu sezonu. Ovom prilikom pozdravljam gospodina Nenada Tavića, direktora Sportskog centra Borinke, potom kojem se nama pozdravljam i gospodina Gorana Babića, predsjednika uprave NLB banka AD Banja Luka i naravno našeg domaćina, uspješnog predsjednika košarkaškog kluba Invalida Vrbas, gospodin Marko Umičević. Ovo je baš pravo
našli ovde. Evo će svi biti u pobjetovi utakmice. U jednoj godini mora vratiti u Banja Luka MVB. Komša će biti u pobjetovi. Hvala svojim kućima, da svima nekome živite, hvala sudjama, hvala znači postov, hvala radi sa poradnih godina, pogotovo rektor gospodinu Talaću, da učinio da ovdje sve poradnje u Banja Luci iz invalida prilaz, da više nema tri barijera, da možemo priču u ovom programu, a imamo i naš lift koji će li svijet došlo, imamo lift za ovu znaku programu, što nema nikom. Živi da je bilo sve to i to hvala. Sada ću zavoliti vas sve igrače i naše goste sa jedan zajednički snimak i onda ćemo krenuti dalje sa narednom utakmicom. Košarkaški klub je Olimpija Vrbas i sindikalno crvena zvezda. Evo. Idemo gosti, idemo na